Dobrodošli u Super Kviz! Najbolji kviz ikad. Odgovori točno na 3 postavljena pitanja i osvoji novčanicu od 5 milijuna YouTube kuna! Probaj i ti. Kratke upute glase ovako. Kao prvo, pustite ovaj video da se napune do kraja da ne biste imali tehničke poteškoće za vrijeme trajanja kviza. Drugo, kod svakog pitanja pojavit će se crveno i plavo polje sa ponuđenim odgovorima. Mišom kliknite na odgovor za koji mislite da je točan. Kod netočnih odgovora ponovite pitanje, kod točnih odgovora kliknite za sljedeće pitanje. Krenimo sa super kvizom. Prvo pitanje. TNT je naziv albuma kojeg benda? Iron Maiden ili AC/DC? Moraš kliknuti crveno ili plavo polje. Iron Maiden, AC/DC. Čekam. To je samo prvo pitanje. Ajde. Kreni. Klikni.